Dobar dan i dobrodošli u video lekciju iz biologije. Danas ćemo učiti o građi i ulogama ženskih spolnih organa, a moje ime je Zrinka Pongrac-Štimac. Nakon odgledane video lekcije i odrađenih zadataka, trebali biste moći povezati međusobno fizičke, fiziološke i psihičke promjene u pubertetu djevojčica, te povezati građu i uloge organa ženskog spolnog sustava. U učenju će vam kao i do sada pomoći prikazane oznake. U sredini se nalazi oznaka koja vas upućuje da zaustavite video lekciju i napravite bilješke. Pored nje je oznaka koja vas vodi prema određenom video zapisu. Dolje lijevo nalazi se oznaka koja vas upućuje na pretraživanje interneta i dodatnu literaturu, a uz plavi oblak s upitnikom stoje pitanja za razmišljanje. Na početku prisjetimo se uloga spolnog sustava. Kao što smo već rekli, glavna uloga je stvaranje potomaka kojima za cilj održavanje i produljenje vrste. Muške i ženske spolne žlijezde stvaraju spolne stanice, odnosno gamete, te luče spolne hormone. Osim ovih uloga, ženski spolni sustav odgovoran je za održavanje trudnoće, te nakon trudnoće za stvaranje mlijeka i dojenje. Ženski spolni sustav u potpunosti dozrijeva tijekom puberteta, a pubertet u djevojčica započinje između 10. i 13. godine, a završava do 16. godine života. Kao i kod puberteta dječaka, prve promjene događaju se u mozgu, u hipotalamusu. Hipotalamus je odgovoran za lučenje neurohormona kojima djeluje na adenohipofizu. Adenohipofiza pod djelovanjem ovih neurohormona stvara gonadotropne hormone. Gonadotropni hormoni su hormoni koji djeluju na spolne žlijezde u kojima će podražiti endokrine stanice, te će pod djelovanjem tih gonadotropnih hormona spolne žlijezde stvarati spolne hormone. Spolni hormoni utječu na cijeli organizam, pa tako ponovo i na mozak, odnosno hipotalamus, i cijeli se ciklus ponavlja. Kao što smo vidjeli na prethodnom schematskom prikazu, glavnu ulogu u regulaciji spolnih funkcija imaju tzv. Gonadotropni hormoni. Kratica je GTH. U muškom organizmu dva se luče ta gonadotropna hormona, FSH ili folikul stimulacijski hormon koji stimulira sazrijevanje spermija i ICSH ili hormon za stimulaciju intersticijskih stanica, pod čijim se utjecajem luči testosteron. U ženskom organizmu također se luče dva glavna gonadotropna hormona, ponovo FSH koji će stimulirati sazrijevanje jajne stanice i drugi LH ili luteinizacijski hormon, pod čijim utjecajem žuto tijelo luči estrogen i progesteron, odnosno ženske spolne hormone. Znači, kao i u muškom organizmu, tako i u ženskom, spolni hormoni djeluju na spolne žlijezde, mozak i ostale tjelesne organe. Odgovorimo sada na sljedeća četiri pitanja. Prvo, koje se promjene tijekom puberteta događaju u građi tijela djevojčica? Drugo, što se tijekom puberteta događa s primarnim ženskim spolnim obilježjima? Treće, koja su sekundarna ženska spolna obilježja? I četvrto, kako lučenje ženskih spolnih hormona utječe na ponašanje djevojčica u pubertetu? Pa promjene koje se događaju tijekom puberteta u građi tijela djevojčica su sljedeće. Prije svega uočljiv je rast i razvoj tijela, rastu dojke, a također se kao i kod dječaka pojačava lučenje lojnica i znojnica, pa i neke djevojčice imaju poteškoće s aknama.
Što se tiče primarnih ženskih spolnih obilježja, uočljiv je rast i razvoj i unutarnjih i vanjskih spolnih organa, započinje oogeneza i stvaranje jajnih stanica, a to je vidljivo u pojavi prvih menstruacija ili menarhi. Od sekundarnih ženskih spolnih obilježja, osim rasta dojki, također se povećava dlakavost tijela, a nakuplja se i masno potkožno tkivo. Kao i dječaci, i djevojčice u pubertetu pokazuju promjene u ponašanju. Aktivnije se odnose prema životnim problemima, javlja se interes za suprotni spol, neke su nesigurne, neke imaju česte promjene raspoloženja, a neke, češće od ostalih, ulaze u sukobe sa svojim roditeljima ili nastavnicima. U nastavku ćemo se detaljnije upoznati s organima ženskog spolnog sustava i njihovim ulogama. U bilježnice skicirajte sličnu tablicu kakvu vidite na slici, pa povremeno zaustavite praćenje video lekcije i napravite bilješke. Glavni organi ženskog spolnog sustava su jajnici, jajovodi, zatim maternica. Ovdje na slici istaknut je i položaj grlića maternice. Na njega se nastavlja rodnica, te dijelovi koje jednim imenom zovemo stidnica. To su između ostalog dražica, male usne, velike usne, ali tu spada i otvor mokračne cijevi, te otvor rodnice. Jajnici ili ovariji su ženske parne spolne žlijezde. Smještene su u donjem dijelu trbušne šupljine, lijevo i desno pri ulazu u zdjelicu. Ovalnog su oblika, a od rođenja sadrže mjehuriće ili folikule sa zametnim stanicama, otprilike njih 400.000. Uloge jajnika su sljedeće. U grafovom mjehuriću ili grafovom folikulu događa se oogeneza, a žuto tijelo odgovorno je za lučenje ženskih spolnih hormona, estrogena i progesterona. Što je oogeneza? Oogeneza je proces kojim nastaju jajne stanice. Kao i u muškom organizmu, u jajnicima postoje zametne stanice u kojima se nalazi 46 kromosoma. Mitozom nastaju oogonije, a iz oogonije mitozom nastaje primarna oocita. Primarna oocita je stanica koja ulazi u prvu mejotičku diobu. Iz nje nastaju sekundarne oocite, a drugom mejotičkom diobom iz sekundarnih oocita nastaje jajna stanica te tri polocite, stanice koje oogenezom propadaju. Razmislite koliko će kromosoma imati jajna stanica. S obzirom da znate o kojim se diobama radi, možete zaključiti da će oogonije kao i zametna stanica u jajniku imati 46 kromosoma, te također i primarna oocita će imati 46 kromosoma jer nastaje mitozom. Međutim, nakon prve mejotičke diobe, sekundarne oocite imat će po 23 kromosoma, a isti broj kromosoma imat će jajna stanica i propale stanice polocite. Razmislite sada koji organi ženskog i muškog spolnog sustava imaju slične uloge. Pretpostavljam da ste točno odgovorili, da ste uočili sličnost između spolnih žlijezda, sjemenika i jajnika. U oba se ova organa stvaraju spolne stanice i oba ova organa luče spolne hormone. Također, uočit ćete sličnost i između sjemenovoda i jajovoda. Jajovodi su cijevasti organi duljine između 10 i 15 cm koji povezuju jajnike i maternicu. Prema jajnicima su ljevkasto prošireni i završavaju trepetljikavim epitelom.
Uloge jajovoda su privući jajnu stanicu u jajovod nakon ovulacije, zatim provesti jajnu stanicu, odnosno ako dođe do oplodnje, rani embrio u maternicu, te u jajovodima se luče sekreti koji hrane jajnu stanicu, odnosno rani embrio i održavaju blagu lužnatost ove sredine. Razmislite sada, koji dio muškoga spolnog sustava ima ulogu neutralizacije kiselih produkata metabolizma spermija? Pretpostavljam da ste dobro odgovorili, radi se o prostati. Maternica ili uterus je organ u kojem se tijekom trudnoće razvija plod. To je mišićni organ kruškolikog oblika koji se sastoji iz tri glavna dijela, dna, tijela i vrata, a vrat završava grlićem ili cervicom. Na grlić maternice, kao što smo vidjeli, nastavlja se rodnica, a važno je istaknuti da je stjenka maternice prilično debela, iznosi čak 1 cm, a unutrašnjost je obložena sluznicom, koju još nazivamo endometrij. Uloge tog endometrija su sljedeće. Endometrij se ciklički priprema za prihvat oplođene jajne stanice. Ako ne dođe do oplodnje, oljuštit će se u vrijeme mjesečnice, a u trudnoći će sudjelovati u stvaranju posteljice. Rodnica ili vagina je cijevasti organ rastezljive mišićne stjenke koja povezuje maternicu i stidnicu. Na ulazu u rodnicu kod djevojčica se nalazi himen, odnosno tanka opna. Uloge rodnice su sljedeće. Ona služi za istjecanje menstrualne krvi prilikom menstruacije, a u porodu će se proširiti u porođajni kanal. Od ženskih spolnih organa ostalo je objasniti još što je stidnica. Stidnica je naziv za vanjske ženske spolne organe i tu pripadaju velike i male usne, otvor mokračne cijevi, vanjski otvor rodnice i dražica ili klitoris, spužvasto tkivo sa brojnim osjetnim pjelešcima. S početkom puberteta pa sve do kraja klimakterija ili menopauze, u ženskim spolnim organima događa se ovarijski ili menstruacijski ciklus. Ovaj ciklus se dijeli najčešće u tri faze. To su folikularna faza, koja započinje prvim danom mjesečnice i traje otprilike 12 dana. Nakon nje slijedi ovulacijska faza, koja traje između 2 do 3 dana, a primjetno je da tijekom te ovulacijske faze tjelesna temperatura može porasti za otprilike 0,2 do 0,4 stupnja Celzijusa. I treća ili sekrecijska faza, koja u prosjeku traje između 13 do 14 dana. Ukupno prosječan ovarijski ili menstruacijski ciklus traje 28 dana. Pogledajmo sada detaljnije što se događa u kojoj fazi ovarijskog ciklusa. U folikularnoj fazi, u grafovom mjehuriću, u jajniku, započet će oogeneza. Pritom će rasti koncentracije estrogena u krvi žene. U ovulacijskoj fazi doći će do pucanja grafova mjehurića i on će izbaciti zrelu jajnu stanicu u trbušnu šupljinu. Ovaj proces naziva se ovulacija. Pogledajte u svojim udžbenicima slike koje usporedno prikazuju promjene u jajniku i u maternici tijekom ovarijskog ciklusa. Nakon ovulacijske slijedi sekrecijska faza. Na mjestu grafova mjehurića nastaje žuto tijelo ili corpus luteum, a ono luči estrogen i progesteron, odnosno ženske spolne hormone. Ovi hormoni djeluju na sluznicu maternice, te ona deblja i postaje sve prokrvljenija. Što se događa sa žutim tijelom i u maternici ako ne dođe do oplodnje ili ako dođe do oplodnje? Ako ne dođe do oplodnje, iz žutoga tijela nastat će bijelo tijelo ili corpus albicans.
prestat će lučenje spolnih hormona i sluznica maternice će se oljuštiti, odnosno doći će do nove menstruacije. S druge strane, ako dođe do oplodnje, žuto tijelo nastavit će lučiti spolne hormone koji služe održavanju trudnoće. Predlažem vam sada da pogledate kratki video zapis na engleskom jeziku s hrvatskim prijevodom o menstruaciji. Također, razmislite u kakvom su međusobnom odnosu koncentracije pojedinih gonadotropnih hormona i spolnih hormona tijekom prosječnog ovarijskog ciklusa. Ove odnose možete prikazati grafički u svojim bilježnicama. Kako biste ponovili sadržaj ove video lekcije, odgovorite na sljedeća tri pitanja. Koje su promjene karakteristične za pubertet djevojčica? Na koji način ovarijski ciklus čini svaku ženu specifičnom i posebnom? Te što sve može utjecati na duljinu ovarijskog ciklusa? Istražite također koje su sličnosti i razlike između ženskoga i muškoga klimakterija, te što označuje kratica PMS, na koje se razdoblje ovarijskog ciklusa odnosi i koje simptome uzrokuje, te što dovodi do tih simptoma. Na kraju procijenite što ste naučili, te navedite tri ključne informacije koje ste naučili ili su vam jasnije, dva pojma o kojima biste željeli znati više i jedan pojam koji vam nije jasan. Hvala vam što ste učili sa mnom. Srdačan pozdrav!